škole Banja. Naša škola nalazi se u Karlovcu u Hrvatskoj. Naše omljeno glo područje je hidrologija. Imamo hidrološku postaju na rijeci Kupe 22 godine. Sva hidrološka mjerenja vršimo na rijeci Kupe. Redovito unosimo podatke u glob bazu, to je koristimo za učenje i izradu istraživačkih projekata. Izmjereni fizikalno-kemijski parametri pokazuju da je rijeka Kupa izvrsne kvalitete. Kvalitete vode pratimo i pomoću protokola za makrobeskrajne mjerenje. Organizmi pronađeni ukazuju da je Kupa prirodno čista voda. Prije 3 godine počeli smo pratiti prisutnost mikroplastike u rijeci Kupi. Jako smo zabrinuti jer su naše analize pokazale da u rijeci Kupi ima mikroplastike. Rijeku Kupu ljudi iskorištavaju za navodnjavanje poljoprivrednih površina, rekreaciju i ribolov. Želja nam je istraživanjem rijeke Kupe unaprijediti kvalitetu života zajednice te očuvati njezinu prirodnu ljepotu za buduće naraštaje.